Gledate magazin Snovi kuće doma. U rubrici Dom i snova primjere najljepše izgrađenih i uređenih kuća, jer nikada nije previše dobrih ideja. Ovoga puta odabrali smo za vas da vam pokažemo kako izgleda jedna kuća čiji su vlasnici odlučili da kombinuju tradicionalne i moderne materijale. A u arhitektonskom smislu ova kuća je prizemna, ima veliku garažu za 2 automobila i lijepo uređeno dvorište.